Drago djeco, cijenjeni roditelji, uvaženi članovi HVIDRA Sisak, sve vas u ime domaćina općine Topusko i svoje osobno ime još jednom toplo pozdravljam i izražavam veliko zadovoljstvo da ste danas ovdje sa nama u Topusku. Mi kao turistička destinacija uvažavamo iznad svega i cijenimo kad nam dođu ovakove grupe, pogotovo mala djeca koja trebaju osvježiti neke događaje iz novije povijesti kako bi kad narastu i kad budu meritorno odlučivali, kad budu na određenim dužnostima, da budu znali šta se nekad dešavalo ovdje u mjestu Topuskom koje je sastavni dio županije Sisačko-moslavačke. Ne tako davno, pred 24 godine, ovdje su se odigrali nemili događaji koji su bitni za Republiku Hrvatsku, a pogotovo za nas mještane Topuskog i za županiju Sisačko-moslavačku. Počeo je Domovinski rat kada se raspadala bivša Jugoslavija i kada smo bili prepušteni i kao stanovnici i kao pripadnici Hrvatskog korpusa na milost i nemilost Jugovojske, a i ostalih nasrtaja koji su bili na nas vezano unazad 50 godina, odnosno i duže 70, od Drugog svjetskog rata na ovo. Dakle, mi smo se našli nenaoružani u vrijeme kada je Beograd pripremao Veliku Srbiju, a gdje je i samo mjesto Topusko i općina Topusko bilo u tom dijelu da bude priključeno Velikoj Srbiji. Kao što znate, pod vodstvom Franje Tuđmana i tadašnje hrvatske novo izabrane demokratske vlasti u Republici Hrvatskoj, mi smo se pokušali odupirati toj agresiji. Ovdje je specifično područje zato jer smo u samoj granici sa Bosnom i Hercegovinom, susjednom republikom, tada nije bilo granica kao sad što imamo Maljevac, Dvor na Uni i dolje Dubicu, granične prelaze, nego je nije bilo granica tada. I normalno ovo se sve htjelo anektirati temeljem proglasa Srpske akademije nauka, temeljem memoranduma u Veliku Srbiju. Normalno da to nama kao rođenima ovdje domicilnom stanovništvu nije odgovaralo, jer zakonske odredbe da su i po starom ustavu Republike države, mi smo polagali pravo da je ovo Republika Hrvatska kao što danas je. No međutim, to je lako reći, ali teško je bilo provesti. Naš narod nije imao oružje i nije imao formiranu vojsku. Nešto malo je bilo u hrvatskoj policiji, ali to je jedina integrirana, ajmo reći, naoružana snaga bila na tom području. Policijska postaja ovdje u Topuskom je bila sve više pritiskana sa okruženjem koje nam je bilo nestvarno. To su bila sela kao što su Obljaj na jugoistoku, zatim na zapadu Crni potok, Katinovac, Perna na zapadu, sjevernije Vrgin most i Bović, dakle to nam nije bilo sklono. Mi smo ostali ovdje kao jedan džep, dok se stanovništvo srpske nacionalnosti povuklo u ta mjesta. Ovdje je ostalo oko 2000 stanovnika, nenaoružano. I sa nekolicinom 20 policajaca. Dakle, to je bilo vrijeme proljeća, 4. 5. mjesec 1991. godine. Shvatili smo odmah šta će se dešavati kada smo ugledali helikoptere jugovojske gdje spuštaju se u ta sela, konkretno Obljaj, ovdje Malu Branovinu, pa prema Glini ova sela. I mi smo znali da oni dovoze oružje drugoj strani. I naši lovci su se organizirali i tu formirali određene dobrovoljačke odrede, odnosno straže, narodnu zaštitu, gdje smo po noći počeli čuvati ova okruženja u okruženju,
to su na jugu Velika Vranovina i Bjeljavina, na zapadu Ponikvari, na istoku Gređani i Hrvatsko selo. Dakle, mi smo se našli u jednom okruženju, evo vidimo Hrvatsko selo, ovdje su Gređani, glavno su Ponikvari, dole Velika Vranovina i Bjeljavina. I normalno, kako je politička klima uzavrela, sve više i više su rasle tenzije. Normalno da i kod stanovništva se rađao strah i neka nesigurnost šta će se dešavati. A dešavalo se ono što ste vi čuli od svojih roditelja, uglavnom očeva koji su se borili u postrojbama Hrvatske vojske i policije. Dakle, ovdje je formirana prva linija obrane, u Ponikvarima, Velikoj Vranovini, Hrvatskom selu i Gređanima prema selištu i Glini, gdje otkud se stalno pucalo na naše postrojbe. U početku je to bilo neorganizirano, na našu sreću dobro, jer ni protivnička strana nije znala rukovati sa naoružanjem, pogotovo ne sa artiljerijom, odnosno topništvom i sa minobacačima. To se vidjelo kad su počeli napadi 26.6. na Glinu, nekoliko dana poslije u tom okruženju. Oni su nasumice pucali, granate su padale svuda po barama, neke su znale pogoditi, ali slučajno. Kasnije je to bilo organizirano kad su im pomogli vojnici jugovojske, onda su bili precizniji i pogađali po hotelu. Vidjelo se vrlo brzo da će Topusko biti, obzirom na okruženje i na veće vojne formacije koje su se formirale u ovim selima u širem okruženju koje sam spomenuo, da će vrlo brzo popustiti ta obrana. Pa je hrvatska vlast dovela vrlo brzo, početkom 7. mjeseca, policiju iz Rijeke i oni su odmah bili smješteni u takozvani dom 3, bivši dom 3, jednu zgradu lječilišta gdje su mogli se osposobiti pojačati ovaj policijski dio. Ubrzo je došli su i zborovi Narodne garde određene jedinice, uglavnom iz Duge Rese i Karlovca i formirala se prva crta obrane. Kako su policajci i zbor Narodne garde učvršćivali svoje položaje, tako su i napadi sve više i više na njih bili smo izloženi. Dakle, tu su se počele odvijati ne više čarke i pucanja, nego i frontalna borba, koja je trajala sve do 14.9.1991. godine. Normalno da je tu puno ljudi i bilo ranjeno, da je tu puno ljudi i poginulo, da civili koji su ostali kad je izvršena evakuacija 14.9. da su bili zarobljeni i pobijeni. To su glavne karakteristike onog što se u međuvremenu u tom vremenu dešava. No međutim, ovdje da malo pobliže objasnimo ovu crtu obrane gdje je naša policija i garda gdje su držali. Konkretno bilo je zanimljivo Ponikvari. Od Perne, od zbora, kad je nasekla bio i napad, tu su naši vojnici i policajci ubili jednog četničkog vojvodu. On je išao prvi i rekao je, bilo je na televiziji, da će on prvi ući u oslobođeno Topusko. On je ušao prvi od četnika, ali mrtav, nije živ, jer su ga naši ubili i doveli tu i obznanili su ga na televiziji. Dakle, to je jedna prva ovako jača pobjeda naše vojske i policije u selu Ponikvari. Ista stvar je bila i u Hrvatskom selu gdje su napadi bili od strane Valinca i Male Vranovine i Ugljeja. Isto tako su prešli rijeku Glinu i došli su našoj gardi i policiji na cijevi i tu je došao do prvih pokušaja u 7. mjesecu. Velika Vranovina isto tako je bila izložena nekoliko puta, a tu je bio i gospodin Bernard, on će vam to reći detaljnije i bolje, jer je on bio u Velikoj Vranovini, ja sam bio u Hrvatskom selu, pa mi je to poznato, ovo mi je manje poznato.
jer smo tada djelovali svi kao sela koji smo formirali vlastite jedinice. Konkretno u hrvatskom selu smo napravili rovove i nismo dali da su jače njihove postrojbe pješadijom, najviše ne bi mogli zauzeti selo iz razloga što smo mi već kupili naoružanje, prodali auto i kupili naoružanje i streljivo. Konkretno, meni je gospodin Vlado Kola i Slavko muža, moj prezimenjak, ali mi nije nikakva rodbina, dao prve metke, 27 metaka u selu Viduševac za obranu hrvatskog sela. Kasnije smo dolazili sve više do naoružanja, ljudi je bilo dovoljno, ali nije bilo oružja i municije metaka, tako da hrvatsko selo je moglo biti obranjeno u tom vremenu. Slična stvar je bila u Velikoj Vranovini, samo se jačim nasrtajemo zgora iz Male Vranovine i ušli su u selo nekoliko puta. To smo rekli da će gospodin Bernard koji je gore bio, to će onda Karolić. Ovdje nisu imali šanse jer smo napravili grudobrane i imali već obučene ljude koji su to znali. Moram reći da mi nismo bili kako bi rekao, ne obučeni što se tiče kadra. Mi smo imali negdje 15 kapetana, uglavnom pješadince ovdje koji smo školu završili u Bileći. Među njima sam i ja osobno bio, pa smo vrlo brzo znali njihovu taktiku kako oni napadaju na partizanski način. Mi smo to znali i tako formirali crtu obrane. Ali nam je falila i nedostajala subordinacija, a obavještajni sustav je bio loš. Bilo je puno glasina, dezinformacija, na što mi nismo nasjeli. Mi smo znali i to smo učili i u tom obliku smo se i odutrali u prvi mjesec, mjesec i pol dana. Kasnije, kada su došli njima pojačanja, jače formacije, tu se nismo mogli. Oni su imali oklopna vozila i tenkove i to, mi nismo imali tu i tamo poneku zolju i onda je sasvim druga priča. Mi smo isto morali iseljavati stanovništvo, žene i djecu, ali smo zadržali pozicije kao muškarci koji smo to radili. Ponavljam, bilo je dosta okršaja, bilo je puno borbi, bilo je dosta i mrtvih i ranjenih. Ovdje je vrlo bitno za napomenu da je 1991. u 7. mjesecu Ministarstvo zdravstva, putem stožera za zdravstvo, gospodin Zeman je bio zapovjednik, a ministar zdravstva je bio Andrija Hebrang, odmah smo formirali ovdje jednu manevarsku bolnicu gdje su kirurzi iz Karlovca, dr. Šikić i dr. Jelković, on je tu rođeni Topuščanin, kirurški zbrinjavali ranjenike i transportirali prema općim bolnicama u Sisku i Karlovcu i klinici u Zagrebu, kliničkim bolnicama u Zagrebu. Ranjenici su odmah bili zbrinuti i transportirani. Dakle, tu smo bili izuzetno dobro, možda ponajbolje organizirani. Po mom mišljenju, vlastitom, kako sam ja to doživio, najorganiziraniji je bio MUP i ove manevarske bolnice u zdravstvu. Ovo drugo je bilo polovno suvo jer su u tim prvim danima borbe. To je trajalo sve do 14.9. kao što sam rekao, kada se naše stanovništvo zajedno sa policijom i gardom povuklo, a ovo su ostavili okupatorima koji su to držali 4 godine, a mi smo se povukli u provodstvu. Stanovništvo je uglavnom otišlo u Zagreb, Karlovac, Sisak, neki su otišli u Sloveniju i u Njemačku, odnosno u inozemstvo, a na Malom Lošinju je formirana odmah u jesen izbjeglička osnovna škola Topusko, odnosno na Velom Lošinju, ali Potok Lošinju. I to je tamo funkcioniralo i djelovalo sve do povratka 95. 10.8. kada je naša vojska u pobjedonosnoj Oluji oslobodila ovo područje, zarobila kordonski korpus koji se predao, sad će 8.8. biti 20 godišnjica
velike te predaje i obljetnice, možda i predsjednica države dođe, vidjeli ste kod Briona onaj tenk kako ste prolazili tim putem, tamo će doći svi vojni i civilni dužnosnici najviši iz naše države i obaviti određeno evociranje uspomena na 20. godišnjicu pobjedonosne. Dakle, nije bilo lako, bilo je puno problema, ali ovo su bile neke bitne karakteristike. Moram još reći da je stanovništvo bilo opskrbljeno sa hranom i lijekovima u cijelosti i da je to naš spas bio, tako da smo lakše prebrodili tu okupaciju nego mnogi drugi koji su to doživjeli kao Kostajnica, Vukovar, gdje su stanovništvo i vojska nisu mogli izvući. Mi smo se izvukli i sačuvali stanovništvo, žene i djecu. Evo. Nemam šta nego da vam se zahvalim na strpljenju, sad bi da pozvao da nam detaljnije ovdje govori o svojim viđenjima, kako je on u Velikoj Vranovi doživio to, te prve kritične dane vezane za ovo. Hvala na strpljenju. Hvala. Thank you.